kad kod travnjaka, postoji iz Varaždina nekakva anegdota oko postavljanja tog travnjaka sa Zlatkom Dalićem. Daj nam malo to. Pa da, mislim, kažem, to je bilo stvarno jako čudna situacija. Meni je bila čudna i s obzirom da ga ja doživljavam nisam ga doželjavao u tom trenutku kao nekog funkcionera kluba, nego kao izbornika Hrvatske reprezentacije koji se vratio igrom slučaja sa srebrom oko vrata. Tako da mi je bilo stvarno zanimljivo to vidjeti. Čovjek je postavio travnjak. Vrlo jednostavno. Tak, da ono. Znači sa, sa motikom, sa lopatom. Tako i, je. je. Čovjek stavlja stavljao <laughs> možda voli travnike, možda voli kositi u slobodno vrijeme, znaš ono malo živicu obrađivati. Općenito ne. domaća atmosfera. Jako domaća atmosfera i zapravo obiteljska atmosfera i, i, to je možda ono jedan od ključeva u ovom trenutku ovog, ovog rezultata s obzirom da doslovno svi dišu koji je.